sastanka vezano uz provedbu projekata iz Fonda solidarnosti, ako bude neko pitanje ministra. Zahvaljujem. Marko, održana je prva sjednica vladajuće koalicije u ovoj godini, na kom smo sastanku raspravili sve bitne, aktualne, političke, gospodarske, društvene teme u Hrvatskoj. Ono što kao generalni zaključak, ne samo po svakoj temi, nego po cijelom sastanku reći, da jasno da je vladajuća većina stabilna, da vladajuća većina daje punu potporu vladi u realizaciji svih projekata koje je predsjednik vlade iznio, a koje se odnose na aktualna događanja u Hrvatskoj. Pa smo tako jasno upoznali koalicijske partnere, odnosno predsjednik vlade upoznao koalicijske partnere sa aktivnostima na obnovi, o čemu će vjerojatno kasnije i ministar graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine nešto više reći i odgovoriti na vaša pitanja. Zatim smo raspravili jasno i mjere koje poduzima stožer civilne zaštite na sprečavanju daljnjeg širenja COVID-19. Bilo je također riječi i upoznao nas je predsjednik vlade o mjerama kojih je zadužio resorne ministre da pokrene paket mjera kako bi se ublažio najavljeni udar i podizanje cijene energenata. Zatim je tu bila riječ i o popisu stanovništva i podacima o popisu stanovništva i mjerama koje se do sada poduzimaju kao planovima za dalje mjere kako bi se smanjila depopulacija stanovništva u Republici Hrvatskoj. Jasno da je bilo riječ o sutrašnjoj sjednici sabora, aktualnom prije podnevu, radu sabora ovaj tjedan, kao što znate, već nas četvrtak očekuje 7 zakona koje se odnose na reformu sustava socijalne skrbi. Sutra, nakon aktualnog prije podneva, slijedi izvješće predsjednika vlade o sjednicama Europskog vijeća, vladajuće koalicije raspravili i utvrdili, dakle, da je vladajuća većina zadovoljna sa izvješćem kojega je predsjednik vlade podnio, s time da nam je cilj i jedan od prioriteta jest kako i na koji način ubrzati aktivnosti na sanaciji prostora koji je zahvaćen zagrebačkim potresom na Banovini krajem 2020. godine. I jasno da nam je cilj kako bismo čim prije omogućili da se sredstva koja su već sada ishođena pa i transferirana na račun državnog proračuna utrošila s jedne strane, s druge strane jasno kako bi svi oni naši sugrađani koji još uvijek žive u nedjeljnim uvjetima čim prije bi im se osigurao prikladan, adekvatan smještaj, zamjenske kuće i sve ono što je samim programom predviđeno.